Galina Kruk. Malenu konobaricu pronašli su zadnju. Kuhala nam je kavu jučer, usredotočena, ozbiljna. Počeo je odrasli život. Odlučila je da će raditi ljeti, a onda će već biti jasno koji će put odabrati, na koji studij krenuti. Evo tog puta, tu je, s jamom od aviobombe. Ma što studirala mala, nećeš naučiti kako preživjeti, propuštajući kroz sebe metalne krhotine. Kako ostati živa kad se u zraku sretneš s komadom armature? Kako izbjeći udarni val od stakla i betona? Primi je, Bože, na svoj nebeski fakultet bez ispita, jer, ruku na srce, nitko od nas nema vremena pripremiti se u tako luđačkom tempu, u tako sluđenom svijetu.